Danas smo dostupni uvijek, svugdje. Ali nekad Samo ti dođi doma, pa ćemo razgovarati. naš jedini signal bile su telefonske govornice. Žute, crvene ili metalne plave kućice. Naši svjetionici u noći. Imaš kartu viška? Sjećate li se početka? Bio je žeton. Teški metalni novčić s utorima. Na njemu je pisalo PTT. Morao si ih imati pun džep. Ubacilo bi se u telefon, klank, i razgovor je mogao početi. Slušaj me, grah je na balkonu, pokriven stacnom. Ne diraj, to je za sutra. A unutra poseban miris, hladnoća, metal i ustajali dim. Ako je vani padala kiša, govornica je bila sklonište. Brojevi koje si zvao morao si znati na pamet ili zapisane na papiru. Ali ako je bio red, onda si osjećao poglede na leđima. Kaj? Pa kak? Ma daj nemoj me farbat. Netko kuca na staklo kovanicom. Daj skrati malo. A onda su došle 90. PTT je postao HPT. Došle su halo kartice s onim zlatnim čipom. Skupljali smo ih. Potrošene kartice s motivima gradova, životinja, parkova. To je bila valuta na školskom odmoru. Koji je kurs danas? Ruda. Če imam 100 Deutsch maraka, ali su malo zgužvane. Ali najgori zvuk na svijetu, onaj brzi, bip, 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 znak da je kartica prazna, da nemaš više impulsa i da moraš reći sve što imaš u zadnje 3 sekunde. Volim te, Bog, klik. Ali prava obsesija je bilo hakiranje. Kružile su legende po školskim hodnicima. Kako prevariti sustav, kako dobiti besplatne impulse. I onda bi netko nabavio onu famoznu vječnu karticu s hrelićem. Osjećao si se kao da si opljačkao banku. Besplatni pozivi za cijeli kvart. Danas te govornice i dalje tu i tamo postoje. Neke su postale nečiji toalet. Zaboravljene su. Nitko ne čeka u redu. Ali one pamte sve naše prve ljubavi, sve javljene sretne vijesti. Pamte sve naše dječje spačke i poklapanja slušalice. I sve suze obrisane u tišini staklene kućice. Oprosti mi, molim, oprosti mi. Laku noć, do zadnjeg impulsa.